čovjeka, jer jednostavno mi želimo potaknuti malo i da se ti gradovi počnu malo nadmetati. I vidjeli smo sada da nakon Bjelovara krenuli su drugi gradovi poboljšavati uvjete za poduzetnike. I mislim da je to sve od tuda sve kreće. Znači grad ili lokalne jedinice koje moraju biti prvi suport tom poduzetniku. Znači to mu je najveća pomoć u karijeri. Evo, želim sreću svim prijavljenima.